ove blagdane, to je, hoćemo li napokon doživjeti da saborski zastupnici ne spajaju ove svaki blagdan po tjedan dana? Dakle, ja moram reći da nije samo problem u tome što se spaja, nego i što se ništa u Saboru ne radi. Dakle, nama dnevni redovi izgledaju ko lagana literatura za preko ljeta, otprilike, jel? Dakle, vlada ne proizvodi propise, propisi ne dolaze na rasprave u Saboru, dnevni redovi se redovito samo u zadnjih par tjedana sastoje nekih izvještaja i možemo vidjeti da zapravo se zakonodavni proces u principu ili štopa ili je u potpunosti zaustavljen. Pritom, da, sa svaki praznik, svaki tjedan kad je neki praznik, naštimavaju se dani sjednice tako da se može spojiti što više vikenda. Moram reći, to je, kako da kažem, nije više niti smiješno, nego zbilja je i loša poruka građanima i svima onima koji ne mogu spavati zato što moraju raditi, moraju ostati raditi. Tako da to je do predsjedništva, to nije do saborskih zastupnika, nego to je do predsjednika Sabora i do predsjedništva Sabora i oni koji takve odluke donose. Mi, nažalost, tu nemamo većinu pa da bi mogli raditi drugačije.